يا لقومي من نفوس عانقت درب السفال، روجت للموت سرا بين احراش الضلال. Pa dakle, mjesto iskrenosti u islamu. Iskrenost je jedno od najvažnijih dijela srca, kao što rekao. Iskrenost je osnova naše vjere, srž naše vjere. Zbog iskrenosti dolazili su poslanici. Zbog iskrenosti objavljivane su knjige. Zbog iskrenog obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala dolazili su poslanici sa objavama. Vama dobro poznat kuranski ajet iz sure Al-Bayyina, 5. ajet: "Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa." A nije im bilo naređeno osim da iskreno obožavaju samo Allaha subhanahu wa ta'ala kao pravi vjernici. Također u suri Az-Zumer kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Ela lillahi dinul khalis." Azar, iskreno ispovjedanje vjere ne priliči samo Allahu subhanahu wa ta'ala svakako. Ili kao što se nalazi u pojedinim jeli prijevodima, azar iskreno ispovjedanje vjere, iskreno obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala nije dug prema Allahu svakako, dakle dug prema Allahu. Zatim, iskrenost je srž ibadeta i osnova zbog koje će naša djela biti ili primljena ili odbijena. Ili primljena ili odbijena. Bez iskrenosti zasigurno ne bude li iskrenosti u našim djelima, naša djela neće biti primljena kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Dobro vam poznat drugi kur'anski ajet sure Al-Mulk: "Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah, neka je uzvišen Allah, onaj koji je stvorio smrt i život da bi vas iskušao, ispitao, provjerio ko će od vas ljepše postupati, ko će od vas činiti lijepa djela. Pa jedan od velikih islamskih učenjaka, Fudail ibn Iyad, rahimahullahu ta'ala, ovaj drugi ajet sure Al-Mulk prokomentarisao je šta to znači činiti lijepo djela. Lijepo činiti djela Allahu subhanahu wa ta'ala, pa je rekao, to jest, ko će od vas iskrenije i ispravnije činiti djela. Pa su ga upitali šta to znači biti iskren u djelima i šta to znači činiti ispravno djelo. I hoće li zbog toga djela biti primljena, odnosno ako toga ne bude djela, neće biti primljena. Pa je rekao svakako, ukoliko djelo bude iskreno, a ne bude ispravno, neće ga Allah primiti. Ili ukoliko djelo bude ispravno, ali ne bude iskreno, neće ga Allah subhanahu wa ta'ala primiti sve dok ne bude i iskreno i ispravno. Pa je rekao, iskreno jeste da bude učinjeno samo radi Allaha, ni radi koga drugog. Ništa u tom dijelu ne smije da se nađe za nekoga drugog, mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Da to dijelo bude čisto radi Allaha subhanahu wa ta'ala, a ispravno jeste da bude učinjeno onako kako ga je činio Muhammed Mustafa alihi salatu veselam. Zatim je proučio 110. ajet sure Al-Kahf, vama dobro poznat također: "Femen kane jarđu liqa'e rabbihi fel ja'mel amelen saliha, wala yushrik bi ibadeti rabbihi ahada." Onaj ko se nada sutra da ga Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu lijepo primi, prihvati ga kao svog dobrog, iskrenog roba, da bude zadovoljan s njime, da mu podari visoke stepene u džennetu, nakon što ga uvede u džennet, neka čini dobra djela, to jest neka čini djela onako kako je činio Muhammed alihi salatu wasalam, i neka u svome ibadetu kojeg čini Allahu subhanahu wa ta'ala nikoga drugog ne pripisuje. Pa su pojedini naši ispravni prethodnici, kako to spomnije veliki islamski učenjak Ibn Qayyim alejhi rahmetullah, u brojnim svojim dijelima, rekli, nema ni jednog dijela da se učini, da ga ti učiniš, a da se za njega ne otvore dva deftera, dva spisa. Zašto i kako? Zašto si ga učinio i kako si ga učinio? Zbog čega si ga učinio? Zbog nekakve svoje dunjaličke koristi, da se dodvoriš nekome, da dobiješ nešto od nekoga, ili si ga učinio čisto radi Allaha subhanahu wa ta'ala. I kako si ga učinio? Onako kako tebi nalažu tvoji prohtjevi i tvoje strasti, ili si ga učinio onako kako to je činio Muhammed alaihi salatu wasalam. Ja la qawmi min nufusi anaqat darba sifali rawajat lil mauti sirran bejna ahrashi dhalali.